Poslovna kultura i mentalno zdravlje su povezani na način da mentalno zdravlje postaje sve veća i veća problematika u krizno doba kod zaposlenika i zaposlenica. Dakle, ono što svijest raste je o nekakvom vanjskom utjecaju koji imamo kao tvrtka ili organizacija, a zatim kanska svijest o tome da imamo i utjecaj na sve one sa kojima radimo, dakle da naša sama poslovna kultura i procesi kako su posloženi utječu na ljude i na njihovo mentalno zdravlje. Tako smo mi 2019. kada je cijela situacija i nekakav pritisak na ljude postao sve veći, pokrenuli dakle, niz procesa koji se bave mentalnim zdravljem svih koji rade u firmi, taj impact managementom koji radimo. Protokoli koje možemo koristiti da bi prevenirali burnout i da bi prevenirali probleme sa mentalnim zdravljem onih koji rade u nekoj organizaciji, ovise jako o naravno tipu posla koji radimo i o nekakvoj analizi onoga što su stresori, jel? Tako da mi kao sociologinje koji se bavimo analizom indikatora za utjecaj koji imamo, onda analiziramo i kod nas i kod naših klijenata što je potrebno napraviti. Kao primjer, ono što smo mi uvele za sada je dakle jedna od stvari je pogotovo za mlade pravo na pogrešku, što znači da je mladima ugovorom definirano da ne odgovaraju za svoje greške na van, nego to radim ja kao neko ko zastupa firmu. Jer moraju, svi radimo greške, pogotovo ako ulaziš u posao i to je onda jako puno stresa sad šta će biti ako nešto zezneš, tako da se to odmah makne. Druga stvar je, dakle, nema komunikacije prije 8:30 i nakon 4:30. Pokušavamo i baviti se zdravljem u smislu da omogućavamo i plaćamo zaposlenicima i zaposlenicama zdravstveno. Dopunsko zdravstveno sistematski. Nažalost, nema nijedan sistematski ponudu mentalnog zdravlja, tako da trenutno razmišljamo da vidimo sa psihologom, to je s jednom psihologinjom, da analizira koji su stresori kod koga, kod ljudi različito. Znači, ako ti u nedjelju na večer se osjećaš izuzetno anksiozno, ovisno o tom što će biti u ponedjeljak, onda treba na tome raditi. Jako je bitno imati pravo na bolovanje i godišnji, ali to više nije pitanje samo dana, nego je pitanje toga da ako neko koji je kod vas zaposlen osjeća stres ili da ne može otići na bolovanje ili godišnji, znači da management ne radi svoj posao. Dakle, mi ne stavljamo u CC ljude dok su na bolovanju na godišnjem i imamo briefing, znači kad se vratiš sa bolovanja ili godišnjeg, onda neko koji je zadužen da odrađuje tvoj dio te izbrifira šta je bilo, tako da ti znaš da ne moraš ništa pratiti. Ove sve stvari koje sam navela iziskuju izuzetno puno ulaganja i ono što vidim kao jedan od najvećih izazova je biti rad sa managementom na osvještavanju i radu i uvođenju tih protokola koji zahtijevaju vrijeme i svijest kako to raditi. Neke od stvari koje još namjeravamo je imati samo službeni telefon koji se ostavlja na poslu i još dio stvari koje uvodimo. Također uveli smo zdravovanje koje je vrlo teško provesti kroz našu administraciju, a to je 2 dana godišnje plaćena za zdravlje, dakle za mentalno zdravlje. To su neke od ono primjera koje su mi uveli, ali ovisit će naravno gdje radite, s kim radite i šta ljudima treba. Dakle, ja kad sam prijavljivala tvrtku sam kao dugoročni cilj stavila promijeniti svijet, a kao kratkoročni cilj učiniti sebe zamjenjivom, jer mislim da je to pitanje uspjeha. To nije bilo možda najbolje prihvaćeno od strane administracije kao poslovni plan, ali to je nešto što je u biti moja struka jer sam ja sociologinja. Kada radimo sa klijentima i kada analiziramo kakav ko ima utjecaj, onda ima ta jedna metodologija koja se napravila, koja je takozvana 5-peer, većinom radimo na engleskom, koja se bavi sa people, dakle koji ljudi su uključeni u naš posao, naš rad, naš život i kako na njih utječujemo. Process, dakle koji proces, kako izgleda proces naše proizvodnje usluge ili proizvoda i kako taj proces utječe na druge.
profit, dakle tijek novca i kakav on ima utjecaj, PR koji je izuzetno bitan, dakle kakvu poruku šaljemo i tu opet uključujemo poslovnu kulturu, dakle ne samo poruku koju šaljemo na van, nego i kako ju živimo, a posebno uzimajući u obzir da ljudi koji rade dobro u svijetu vrlo često onda imaju značajno gore procese za poslovnu kulturu i burnout.